Ekonomska kriza nije prepreka lokalnim zajednicama da stvaranjem povoljne klime potaknu investitore na ulaganja. Tu mogućnost prepoznali su u općini Hadžići, gdje se vrijednost investicija posljednjih godina mjeri stotinama miliona maraka. Uz to, naglasak je i na razvijanju poduzetničkog duha kod domaćeg stanovništva. Do agresije orijentacija u zapošljavanju i razvoju bila je aktualna u velikim sistemima. Nakon reintegracije, težište obnove privrede usmjereno je na mala i srednja preduzeća. Kako bi postakla ulaganja, općina Hadžići uložila je znatna sredstva u opremanju tri industrijske zone. Vidjeli ste fabrike nove, vidjeli ste nova radna mjesta gdje su tu, naravno, osim industrijskih zona, imamo dosta malog biznisa na području općine Hadžići, znači samostalni privrednika, fizički lica koja se bave bilo trgovinom, bilo ugostiteljstvom, autoprijevozničkom djelatnošću. Tako da znatan broj naših građana se upravo orijentisao na takav vid egzistencije i zapošljavanja jer propali su veliki sistemi. Uklanjanje administrativnih zapreka i posticanje biznis projekata mnoge je navela da razmišljaju o vlastnom biznisu. Svak se može okrenuti na tom biznisu, pa tako sam ja da iskoristim ovu ovdje vodu, ona se može piti, znači razmišljao sam da počnem da proizvodim pastrnku ribu po točaru koja je rijetkost u našoj Bosni i Hercegovini. U svemu ovome, znači imao sam razumijevanje opštine Hadžići, onaj prijedlog koji sam god do sada davao, oni su usvojili. Znači nisam imao problema nikako, čak još su mi pomogli, izašli su mi susret. No prostora za otvaranje novih radnih mjesta ima u proizvodnji zdrave hrane i turizmu. Bivša kasarna Žunovnica nudi mogućnosti za male i srednje biznise, smatraju u općini.